pitanje svetosti važan je odgovor i svakog od nas. Svetoga. Amen. Bog nade ispunio vas svakim mirom u vjeri i Gospodin bio uvijek sa svima vama. I s duhom tvojim. Gospodine, koji si poslan izliječiti srca slomljena, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, koji si došao pozvati grešnike, smiluj se. Kriste, smiluj se. Na drugim mjestima učvrsti i naša nada. O Kristu, Gospodinu našem. Amen. Svojim nogama. A kad veli sve je podloženo, jasno sve osim onoga koji mu je sve podložio. I prije i kasnije ćemo govoriti no što tada. Je li to kraj? Je li to sve? Hoće li se onda i nas jednostavno negdje smjestiti, počistiti, jesu li ovo ovdje zapravo smetlišta i ustavljiva. Mi vjerujemo u Hristovu uskrsnu. Mi smo ovdje se nadamo. Nadamo se ponovno susreti. Mi smo ovdje jer vjerujemo.